Drage sugrađanke i sugrađani, pred nama je Božić, najradosniji kršćanski blagdan koji ima poseban značaj za sve vjernike u našoj domovini. Najveće vrednote Božića, ljubav prema bližnjemu i vjeru u pobjedu dobroga, ove ćemo godine slaviti drukčije nego što smo navikli. U našoj novijoj povijesti, nažalost, bilo je teških vremena kada božićne blagdane nismo mogli slaviti i obilježavati dostojno i tradicionalno. Ali danas smo suočeni s posve novim, nikad doživljenim okolnostima koje nas sve stavljaju pred ispit odgovornosti i solidarnosti. Ispit odgovornosti za zdravlje naših obitelji, prijatelja, suradnika, ali i vlastita. Ispit solidarnosti prema našem cijelom društvu, a prije svega prema ljudima koji se već mjesecima nesebično izlažu u borbi za živote i zdravlje ljudi diljem Hrvatske, u borbi za zaustavljanje pandemije koronavirusa. Božić je praznik obitelji, zajedništva i briga za bližnje. Briga za bližnje, pogotovo za starije, nemoćne, bolesne članove naših obitelji, nikada nije bila važnija nego što je danas. Zaštitimo naše majke i očeve, naše bake i djedove, naše babe i didove, naše none i noniće. Pokažimo u ovim blagdanskim vremenima svu svoju odgovornost i brigu prema ljudima koji su se za nas brinuli cijeli život. Božić je isto tako vrijeme dobrote i solidarnosti. Praznik koji nas upućuje na toleranciju različitosti, razumijevanje i uzajamno poštivanje. U teškim vremenima, kao što je ovo u kojem danas živimo, svi smo jednako izloženi i zato moramo misliti na dobrobit onih koje ne poznajemo. Kulturu srca za bližnjega i osjećaj ljudske odgovornosti za svakoga pretočimo u naše ponašanje tijekom ovih blagdana. Ovi blagdani neka nas još snažnije potaknu u zalaganju za opće ljudske vrijednosti. Vrijednosti koje su prijeko potrebne svakom uređenom društvu. Uvažimo različita razmišljanja kao doprinos izlasku iz ove situacije, a ne kao problem. I ne zaboravimo drugčije od nas, slabije, one koji su zapostavljeni ili isključeni. Pozivam sve one koji odlučuju da u duhu božićne poruke saslušaju potrebe naših građanki i građana koje je ova kriza dovela u situaciju nejednakosti. Svim kršćanskim vjernicama i vjernicima želim sretan Božić, a svima u Hrvatskoj želim radosne blagdane. Provedite ih u miru, u krugu obitelji i sa svojim najmilijima. Sretan vam Božić i sretna Nova godina.